ministar Filipović je direktno u prepiskama sudjelovao s ljudima koji su pljačkali nju. Ministar Filipović je i sve ljude upravo, upravo stavio Andrej Plenković. Sve je to isto, nema tu razdvajanja. Ovo je udar na demokraciju, ovo je udar na slobodu. Jer sam siguran da nitko od nas ovdje, pa niti onih koji će nas gledati ili slušati, ne želi da vojno-sigurnosna obavještajna agencija bude pod paskom jedne političke stranke, jednog političara, jednog Andreja Plenkovića. Ono što ćemo kao oporba tražiti je sazivanje izvanredne sjednice Sabora na kojoj će se riješiti pitanje funkcioniranja pravosudnog sustava, pitanje ravnatelja SOA-e, odnosno ustavnih ovlasti onih koji odlučuju o tome tko će biti ravnatelj SOA-e. Premijer na sve moguće načine sa različitim, potpuno krivim pravnim interpretacijama pokušava vojno-sigurnosno obavještajnu agenciju staviti pod svoju isključivu kontrolu, a sve to u kontekstu da pravosuđe trenutno zapravo i de facto ne radi, ne funkcionira zbog štrajka u pravosuđu. Vidimo da javna poduzeća koja su uvijek bila bankomat HDZ-a, da se koriste sada kao mogući izvor financiranja njihove kampanje.